Zahvaljujem se i Marija, za sve one koji žele duhovno da rastu, predstavit ćemo drugo pismo svetog Ignacija sestri Terezi Rejadel. Ja sam Boro Gavran, svećenik Bečke biskupije. Terezi Rejadel, Venecija, 11. grunja 1536. Tereza nije dočekala odgovor na svoje prethodno pismo, a već je poslala Ignaciju još jedno pismo tražeći precizno duhovno vodstvo. Ovog puta odgovor je kratak, osim dodatka o pravilnom ophođenju s tijelom, Inigo također ovdje govori iz svog vlastitog iskustva, usporedba iz knjige Hodočasnika 26. Sažetak cijele vjere je u rečenici: iznad svega mislite da vas Gospodin vaš ljubi i odgovorite mu istom ljubavlju, jer Božja ljubav prema nama i naša prema njemu događa se u istom duhu svetog, kako stoji u Rimljanima 8.15 i Galaćanima 4.6. U posljednjem dijelu Ignacije savjetuje da lošim, nečistim ili senzualnim mislima, mlakosti i maloumnosti ne treba dati suglasnost. Ovo drugo pismo napisao je Ignacije Terezi 3 mjeseca nakon prethodnog. Ako vam meditacija umara glavu, nešto nije u redu. Čini se da je to Ignacijeva poruka. Zatim objašnjava da postoji drugi načini molitve koje ne traže isti napor kao, na primjer, metoda diskurzivne meditacije, pa stoga predlaže pasivniju kontemplaciju koja, čini se, izgleda više kao Gospodinov dar nego rezultat ljudskog napora. Ova molitva daje mir i odmor tijelu, ali još uvijek se moraju poštivati neki uvjeti, imati prikladan životni ritam i umjerenu upotrebu hrane. U ovom pismu razlika između meditacija i kontemplacije nije tako jasna kao u duhovnim vježbama. Na kraju pisma Ignacije upravlja prema onome što je najvažnije u duhovnom životu: da te Bog voli i da mu ti odgovoriš svojom ljubavlju i da se ne treba bojati osjećaja i loših misli, jer to su imali najveći sveci. Milost i ljubav Krista našeg Gospodina uvijek nam bili u koristi za i od pomoći. Primio sam od vas 2 pisma u različito vrijeme. Odgovorio sam prvi put po mišljenju detaljno, a mogu si pretpostaviti da ste ga u međuvremenu i dobili. U drugom mi kažete istu stvar kao u prvom, osim nekoliko riječi na koje ću samo kratko odgovoriti. Kažete da imate tako veliko neznanje i sitničavosti, ali je već puno to kad sebe poznajete. I čini vam se da mnogi malo definirani pogledi doprinose k tome. Vašeg sam mišljenja da tko god malo određuje, to jest precizira, malo i razumije i još manje pomaže. Ali Gospodin koji vidi, to je On koji daje svoju naklonost. Svaka meditacija u kojoj se um, intelektus trudi, čini da se i tijelo umori. Ostala uredna i smirena razmišljanja, koja su u skladu sa umom i nisu naporna za unutarnje dijelove duha, ona se dešavaju bez unutarnjeg ili vanjskog napora. Ne umaraju tijelo, ali vam dopuštaju da se odmorite, i to na 2 načina. Prvi način, ako vam oduzme prirodno očuvanje, opuštenje koje morate pružiti tijelu, ja zovem očuvanje, kad se neko, jer se bavi takvim razmišljanjima, ne sjeti dati tijelu prirodno osvježenje, nego pređe preko potrebnih sati, to jest pređe preko vremena meditacije. Nazivamo oporavak, ali pobožan, pustiti umu da misli što želi o dobrim ili ravnodušnim stvarima, samo da nisu loše. Drugi način, mnogi koji se posvete molitvi ili kontemplaciji, desi se, budući da mogu mnogo koristiti i vježbati svoj um prije spavanja, da nakon toga ne mogu spavati. Nastavljaju misliti na one stvari o kojima su razmatrali i koje su si pretpostavljali. Neprijatelj tada pokušava produljiti to vrijeme sa dobrim mislima,
Tako da kad jednom izostane san, tijelo tada pati zbog toga, jer je lišeno sna, što bi trebalo apsolutno izbjeći. Moći ćete puno učiniti sa zdravim tijelom, s bolesnim ne znam što ćete moći učiniti. Zdravo tijelo u velikoj mjeri pridonosi činjenju puno zla i puno dobra, puno zla za one koji imaju pokvarenu volju i loše navike, mnogo dobra za one koji imaju takvu volju koja je u potpunosti povezana s Bogom, našim gospodinom, i koja se koristi dobrim navikama. Dakle, sve dok ne znam koje vrste su razmatranja i vježbe i koliko vremenski traju, osim onog što vam je rekao Ceceres, ne bih mogao reći ništa više od onog što sam vam i već napisao. I u ovom pismu ponovno vam potvrđujem, iznad svega znajte da vas gospodin voli, u što ne sumnjam, i odgovorite mu istom ljubavlju. Ne brinite zbog loših, prljavih ili senzualnih misli, sitničavosti ili mlakosti ako su protiv vašeg htjenja i volje. Niti sveti Petar, niti sveti Pavao nikad nisu uspjeli da spriječe te osjećaje u cijelosti ili djelimično. Čak i ako rezultat nije savršen, postižete mnogo ako ne obraćate pažnju ni na jednu od ovih stvari. Jer kao što ne mogu postići svoje spasenje dobrim djelima svetih anđela, tako i neću biti osuđen zbog zlih misli i slabosti koje mi predstavljaju zli anđeli, svijet i tijelo. Bog gospodin naš želi da samo moja duša odgovori njegovom božanskom veličanstvu. Duša koja tako odgovarajući na njegovo božansko veličanstvo tjera tijelo da ide prema njegovoj božanskoj volji, htjelo ono ili ne. Naša najveća borba sastoji se u tome i naklonost vječne i najviše dobrote. Neka vas on uvijek drži za ruku zbog njegove beskrajne ljubaznosti i milosti. Iz Venecije 11. rujna 1536. milošću siromašan Ignacije.